Prošel je prošel pisani vuzom, došel je došel zeleni juraj. Danas pričamo o Jurjevu i zato ostani uz novu epizodu Priče uz vatru. Drago mi je da si opet ovdje ili po prvi puta uz Priče uz vatru koje te vode u magičan svijet slavenske mitologije i hrvatskih narodnih običaja i vjerovanja. Ovo nam je zadnja epizoda u ovom prvom tematskom serijalu koji je bio posvećen običajima u ovo proljetno doba godine. I evo u ovih mjesec dana koliko sam dodatno istraživala pa onda i ovako pričala, zaključujem da smo tek zagrebli ispod površine i da ima još materijala za pričat barem za jedno 10 narednih epizoda. Ali vratimo se mi na našu današnju temu, a to je Jurjevo, odnosno kako se još ovaj dan nazivao u narodu Jurjevdan ili Đurđevdan, koji se slavi 23. travnja. I u prošlosti je to bio jako bitan datum u godini zato što se tada slavi dolazak proljeća, ponovne topline i sunca i upravo se na taj dan u godini dogodio onaj susret između Mare i Jarila, o čemu sam ti više pričala u prvoj epizodi Priče uz vatru. Danas ćemo se baviti više tim narodnim običajima i vjerovanjima, odnosno kako se baš konkretno slavio ovaj dan u godini. Zato ostani sa mnom i saznaj sve u idućim minutama. Za čovjeka na selu ovo je bio prvi dan u godini kada je svoj fokus prebacio na aktivnosti van kuće, odnosno kada su započeli prvi radovi na zemlji. Isto tako njegovo blago, odnosno stoka, izlazi na ispašu i time završava neko razdoblje zimovanja, odnosno zimskog sna. Iz aspekta slavlja dolaska proljeća bili su karakteristični jurjevski ophodi koji su se najviše događali u području sjeverozapadne Hrvatske, Turopolja i susjednog ruba Slovenije. I prije nego što zapravo krenemo vidjeti kako su izgledali ti ophodi, moram naglasiti da sa dolaskom kršćanstva Jarilo, slavenski mladi bog vegetacije, postaje sveti Juraj, odnosno kasnije sveti Ivan Krstitelj na samo Ivanje. I kako su sad izgledali ti jurjevski ophodi? Mladići i djevojke koji su se nazivali jurjaši, odnosno jurjašice, hodali su selo u jednoj povorci, bili su ukrašeni svježim zelenilom, djevojke su uglavnom nosile opet famozne vjenčiće od cvijeća, uglavnom đurđica i jorgovana. I vrhunac, odnosno centar same povorke je bio mladić koji je na sebi imao mnoštvo mladih propupalih zelenih grana i on je predstavljao zelenog Juraja, odnosno Jarila. U nešto ranije doba ti ophodi su zapravo najviše se prebacili na dječje ophode, kada isto tako djeca pjevaju, hodaju selom, skupljaju slatkiše, ali opet se tu zadržao moment zelenog Jurija, odnosno Jarila, gdje opet jedan dječak je ukrašen zelenim granama. Dolaze povorka, odnosno ophod od kuće do kuće. Gazdarica svakog doma daje djeci slatkiše, odnosno uzima jednu granu za uzvrat i stavljaju kao simbol sreće i plodnosti u svoju kuću. I na kraju dana djeca uživaju u tim malim slatkim darovima sa dolaskom proljeća. Bile su također karakteristične i pjevanje pjesama u ovim ophodima i tu bi posebno izdvojila jedan stih, a on glasi: Kud Jura hodi, tut polje rodi. Kasnije ću objasniti nešto više o tom stihu, ali ono što bi zapravo voljela reći da ovaj dan nakon ophoda završava paljenjem jurjevskih kresova i onda bi svi oko vatre plesali i pjevali. Sada bih ti voljela reći par riječi o Jurjevskoj, odnosno Đurđevskoj, ili kako se još zvala zlatna ili medna rosa,
ko osim što se smatrala slatkom kao med, orosila bi sela i dvorišta svakih nekoliko godina i onda upravo ta godina se smatrala posebno sretnom i blagoslovljenom. Tada za vrijeme, ali i nakon jurjeva, ljudi bi liznuli tu rosu koja je padala sa lipovih grana za zdravlje i blagoslov ne samo u poslu nego i u svakodnevnom životu, a također bi i bosonogi tada hodali po takvoj rostoj travi i tada bi iznosili svoju stoku van jer je smatrana da je ta rosa ima posebnu moć i donosi zdravlje i ljudima i životinjama. U Ukrajini se čak smatralo da ova rosa ima toliko veliku moć da konjima od toga može narasti i krila. To možemo opet povezati sa onom mitskom pričom o Jarilu i Mari, kada Jarilo dolazi u Perunov dvor i sa zlatnim ključevima otključava Velesovo podzemlje koji je bio svijet vječnog proljeća, odnosno svijet vječne vlage, i ta vlaga u obliku rose dolazi u svijet ljudi. I za kraj voljela bih ti objasniti simboliku samog Jarila, odnosno Jurija, te njegovu korelaciju sa glagolima hoditi i roditi. I tu se vraćam na onaj stih kojeg sam spomenula malo prije, a to je kud Jura hodi, tud polje rodi, odnosno Juraj hodi, žito rodi. I vidimo da se stalno ponavlja taj motiv hoditi i roditi i naime kada je Juraj, odnosno Jarilo, dolazi u Perunov dvor, on je sa svojim korecima izmjenjivao dvije boje koje sam već spomenula u prijašnjem videu, a to je zelena i crvena. S jedne strane crvena je bila ta boja iskre, vatre i zapravo Perunovog svijeta, a s druge strane je bila to zelena boja, boja vegetacije, vlage koju je Juraj donio sa sobom iz Velesovog svijeta i upravo sjedinjenjem, odnosno kombinacijom ove dvije boje sa koracima događa se rodnost i plodnost prirode. I na neki način je Jarilo božanstvo koje simbolizira taj tijek kroz godinu, odnosno godišnji ciklus i prirode i života, odnosno sami tijek vremena. Jer uvijek vidimo da kroz određeni period događa se taj nekakav vrhunac plodnosti i rodnosti koji onda opet pada i ono što je najbitnije tu za naglasiti je da se on događa ciklično i ponavlja se svake godine. I došlo je vrijeme da se kratko podsjetimo o čemu sam sve to danas pričala, a krenula sam sa time kako je Jurjevo zapravo označavao prvi dan u godini kada čovjek, odnosno i životinje, izlaze na pašu, na polja i zapravo završava razdoblje zimovanja. Nakon toga smo pričali o jurjevskim ophodima kada mladići i djevojke, a kasnije djeca, hodaju po selu ukrašeni svježim zelenilom. Svaki ophod u sebi ima centralnu personu, a to je zeleni Juraj koji je ukrašen zelenim granama i oni tako u pjesmi i kasnije plesu zapravo slave dolazak proljeća. Nakon toga spomenuli smo i jurjevsku rosu koja donosi poseban blagoslov i obilje na tu godinu kada orosi svako selo i dvorište, a nekada se smatralo da ona donosi i posebnu moć, pa čak i da konjima od takve rose mogu narasti krila. Za kraj smo spomenuli kako je zapravo Jarilo, odnosno Juraj, simbol tijeka vremena, odnosno tog godišnjeg ciklusa rodnosti prirode, ali i tijeka života. I evo na kraju samog ovog cijelog serijala o običajima možemo podvući crtu i reći da je sukus i leitmotiv svih ovih dosadašnjih tema zapravo bila plodnost prirode, rodnost, novi početak i to neko obilje koje dolazi sa suncem, sa toplinom, sa proljećem. I sada bi zapravo te pozvala i sebe i tebe da malo razmislimo šta nama obilje danas znači u životu. Što kada zamislimo, aha, obilje je za mene,
kako bi dovršio tu rečenicu. Naravno, može biti i u materijalnom, ali i u nekom nematerijalnom smislu. Isto tako, došlo je vrijeme da te pozovem da se pretplatiš na YouTube kanal zato što će biti još novih serijala. Vrlo vjerojatno idući će biti o svadbenim običajima gdje bi baš u dubinu ušla o tijeku same svadbe. Ali naravno i ako imaš ti neku temu koju bi volio, odnosno voljela čuti, slobodno napiši u komentarima i podijeli sa mnom svoja razmišljanja. Također tu je i newsletter kojeg šaljem obično 2 puta mjesečno, sada i češće, gdje ti dijelim sve one priče i saznanja koja ne stignem objaviti na društvenim mrežama. Evo ga, ne znam, teško mi se oprostiti, ali u svakom slučaju voljela bih ti reći da pratiš i dalje Once Upon a Time in Croatia i vidimo se već negdje na društvenim mrežama, a vrlo vjerojatno i vrlo brzo ovdje na YouTube kanalu. Pozdrav!